Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slavne djedovino, da bi vas da sretna bila, mila kadom si nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina, teci zdravo Savo teci, niti Dunav silu gubi, sinje more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce krije, dok mu hrašće bura bije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Poštovani branitelji, dragi gosti, pozivam vas da minutom tišine odamo počast za sve poginule hrvatske branitelje. Neka im je vječna slava i hvala. Slava im. Dragi gosti, drago mi je da u ovoj prigodi obilježavanja 33. obljetnice osnutka specijalne jedinice GROM Policijske uprave Karlovac, danas ovdje u Muzeju Domovinskog rata Karlovac Turanj mogu pozdraviti generala Markača, zapovjednika specijalnih redarstvenih jedinica MUP-a Republike Hrvatske u vrijeme Domovinskog rata. Ratne zapovjednike specijalne jedinice policije GROM Dražena Perkovića i Zdenka Vaška. Načelnika Policijske uprave Karlovačke Darka Cara, zamjenika načelnika Darka Bratića i načelnika Policijske postaje Karlovac ispostavnom Vojnić Draženo Lauša. Predstavnika Hrvatske vojske brigadira Gorana Atliju. Ratnog načelnika Policijske uprave Karlovačke Dubravka Derka. Predstavnika Hrvatskog generalskog zbora Dubravka Halovanića. Predsjednika Saveza udruga Hrvatskog časničkog zbora Karlovačke županije Igora Majetića. Pozdravljam i predstavnike Hrvatskog časničkog zbora Hrvatskog Zagorja, kao i sve predstavnike udruga proizašlih iz Domovinskog rata i sve hrvatske branitelje. Također pozdravljam i predstavnike grada Karlovca i naše Karlovačke županije. Pozdravljam i generala Željka Sačića, dobrodošli u Karlovac. Što počnemo sa radnim dijelom, pozvala bi našeg ravnatelja, gospodina Ivana Čuliga, da nam se obrati prigodnim govorom. Izvolite. Poštovani branitelji, nama je čast što ste za svoje današnje okupljanje na spomendan svojeg osnutka odabrali Turanj i naš muzej. Turanj je zauvijek upisan u povijest naše domovine kao crta obrana koja je odoljela svim napadima kroz duga stoljeća naše povijesti. Dopustite mi da zahvalim još i svojem kolegi Juriju Horvatinu, voditelju Muzeja Domovinskog rata, na njegovom trudu oko organizacija, napose na kontinuiranoj suradnji s braniteljskom zajednicom.
Važno je da ratni put gromova bude sačuvan u našem sjećanju posredstvom knjiga, izložbi i tribina, poput ove današnje. No da ne duljim, s nama su sudionici slavnih događaja i autori povjesnice gromova, pa onda najbolje da njima prepustim riječ. Hvala. Hvala lijepa. Ja bih sada pozvala gospodina Josipa Slačanina, predsjednika udruge specijalne jedinice Gromovi, da nam se obrati prigodnim govorom. Hvala. Pozdravljam prvo obitelji i predstavnike obitelji poginulih, nestalih i umrlih branitelja. Pozdravljam svoju braću specijalce, našeg ratnog zapovjednika generala Markača i njegovog zamjenika generala Sačića, naše ratne zapovjednike i ostale cijenjene goste, da nekoga ne preskočim. Znači predstavnike i udruga, i naše policijske uprave, i Hrvatske vojske i sve vas, cijenjeni gosti. Današnji dan, 1.3.2024. znači 33 godine od osnutka prve ratne ili borbene postrojbe u Karlovačkoj županiji. Naravno, bilo je tako vrijeme i drugo nije bilo druge opcije, nego je policija mogla preuzeti na sebe svu zadaću obrane Republike Hrvatske i stvaranja Lijepe naše. Znači tih godina, 1991. godine, svi ti mladići, znači moji vršnjaci, neki mlađi, neki stariji, smo se odlučili obući u odoru hrvatskog policajca, takozvane jake snage MUP-a, sa, ja bih rekao, čista srca i bez fige stavili smo se na raspolaganje Republici Hrvatskoj. Nismo znali kako će to završiti. Naravno, imali smo mi svojih motiva i toliko smo bili motivirani da, ajmo reći, sportskim rječnikom u toj utakmici mi nismo mogli izgubiti. Imali smo i dobro vodstvo i dobre zapovjednike koji su isto tako vjerovali u taj 1000 godina stari san da Hrvatska konačno dobije svoju državu. Naša generacija je bila toliko privilegirana i dobila tu čast stvoriti ovo gdje mi danas uživamo. Znači, da nije bilo naših dečki koji su obukli odoru Hrvatske policije, kasnije iz Hrvatske policije nastao i Zbor narodne garde i gardijske brigade, to je temelj, ne bi bilo ove Lijepe naše. To je definitivno. Mi bi sad možda pričali o nekakvom našem domovinskom ratu, ali ne na ovom mjestu na Turnju, koji je simbol obrane grada Karlovca, nego možda na nekoj drugoj zemlji i na nekom drugom jeziku. Tako da je vrijedno da se to radi i takve tribine, da i mlade ljudi koji možda i ne znaju, koji nemaju sve informacije, da znaju kako je to teklo. Znamo, 90. godina kad se Hrvatska odlučila za samostalnost, naravno nije bilo nikoga drugoga nego opet Hrvatska policija. Volimo isticati, bez da omalovažimo bilo čiji doprinos, ali specijalna jedinica policije, općenito specijalci su veliki dio odradili u Domovinskom ratu. Naša jedinica Grom je učestvovala aktivno u obrani i grada Karlovca, i Slunja, i Ogulina, i Duge Rise. To je bilo 198 pripadnika 1991. godine koja nije bila neka sila, ali mislim da su ti dečki odradili lavovski posao. 33 godine. Ove godine, znači, obilježavamo i 33 godine od akcije Krvavi Uskrs. Znači, velika simbolika, ove godine se nakon 33 godine konačno opet pogodilo nedjelja, Uskrs i Krvavi Uskrs. 33 godine, mi koji smo vjernici znamo u tim godinama i naš spasitelj je dao svoj život. Možda je to neka simbolika, ali evo, i mi slavimo 33 godine jedinice, tako da bih rekao da mi je drago da smo tu i da smo se okupili u ovako velikom broju i da se nikad ne zaboravi. Na nama je da držimo do toga, tu su naša dva autora koji su nam pomogli, koji su jako pomogli da se napravi knjiga, odnosno monografija, jer kroz tu monografiju su iznesene skoro sve činjenice o našem ratnom putu, koji je, mogu reći, ravan na bilo kojoj drugoj jedinici, ne samo u Hrvatskoj, nego i inače. Učestvovali smo u svim akcijama što se tiče Domovinskog rata i na sreću imali smo malo poginuli, ma i to malo poginulih je sve jedan život previše. Našoj braći specijalcima i svima u Hrvatskoj, u 3. mjesecu u ožujku 1991. su se osnivale specijalne u svim policijskim upravama, znači 33. rođendan želim i svojim pripadnicima specijalne jedinice policije Grom, a i svim drugim specijalcima. I kao što mi kažemo, prvi u ratu, prvi umiru.
Hvala, sretna rođendan. Hvala Josipu Slavčaninu, a sada bi pozvala ratnog načelnika Policijske uprave Karlovačke, Dubravka Derka, da nam se obratite. Došao sam malo sa mojom slučavom, ne ide znači, ja vas sve skupa pozdravljam i ja ću vam pokušati u ovih 5-7 minuta koliko su mi dali prostora reći što više, zato sam pripremio šalabahter. Mislim da će vam biti interesantno jer ću iz jedne druge perspektive, iz jednog sociološkog okvira pokušati govoriti o karakteru specijalne jedinice policije GROM-PU Karlovačke. Dakle, koji su to elementi koji posebno karakteriziraju specijalnu jedinicu GROM? Dakle, vjerojatno je poznato da su svi njezini pričuvni bili aktivni, njezini djelatnici bili aktivni ili pričuvni sastav, redom bili naši dečki. Po tome je slično svim postrojbama s ovog područja. Ali ima i jedna razlika, svi su oni bili dragovoljci Domovinskog rata. Dakle, u specijalnoj policiji GROM nije bilo mobiliziranih djelatnika specijalne policije. I to je nešto što treba posebno naglasiti. Svi pripadnici postrojbe bili su iznimni domoljubi, patriote, visoko razvijene nacionalne svijesti. To su bili naši dečki koji su bili iznimno motivirani, hrabri i odlučni i spremni na nevjerojatne napore kojima su bili izloženi. Ali ima jedna interesantna stvar. Znate zašto su oni bili tako uspješni? Jer vidjet ćete kasnije kada nešto govori o tome. Oni su bili svi redom sportaši u toj postrojbi. Neki i iznimni, neki i vrhunski sportaši. Imali su iznimne sportske rezultate u svojim disciplinama kojima su se bavili. I to je zapravo motiviralo i druge članove postrojbe da zapravo prihvate taj režim. I danas kad sam s tim dečkima razgovarao, nakon toliko godina, vele, načelniče veli, pa mi smo sigurno bili u top 5 specijalnih jedinica u našoj državi, upravo zato što smo imali iznimne psihofizičke sposobnosti i karakteristike. I ono što ih po meni u ovom dijelu još posebno definira je sposobnost svakog pripadnika ponaosob da djeluje zajednički sa svojim zapovjedništvom i onda u sinergiji sa zapovjedništvom specijalne policije. Dakle, ono što hoću posebno naglasiti, da je razvoj stanja na terenu 1991. godine, jer specijalna policija je u startu bila s jednom drugom idejom djelovanja u dubini privremeno okupiranog područja, no međutim ratne okolnosti su natjerale, evo tu je vjerojatno će o tome Gnero Marković reći, da se ta specijalna policija naša preoblikuje i da postane dijelom i vojna postrojba. Dakle, ne isključivo sa specijalne policijske zadaće, nego i za vojne zadaće. Ona je vrlo brzo uz trenažni sustav koji su imali dosegla razinu vrlo kompetitivnih policijskih postrojbi i ja nisam vojnik, ali kad je analiziram, mislim da se može govoriti o jednoj polivalentnoj, motoriziranoj, lako jurišnoj postrojbi. Naime, zašto to govorim? Zato što je ta postrojba imala kapacitet brzog prebacivanja snaga s jednog područja na druge i ona je zapravo djelovala s jedne strane na našem području, na našoj liniji bojišnice i kao što je predsjednik udruge rekao, to je postrojba koja je pregazila državu doslovno od oslobođenja Dubrovnika i Cavtata preko Zadarskog zaleđa, Like, Medačkog džepa, Karlovca, istočne, zapadne Slavonije i vojno-redarstvenih operacija Bljesak, Oluja, Maslenica i tako dalje. I ja sam obilazio po oslobođenju te krajeve i moram vam reći da su ljudi uvijek s oduševljenjem govorili o pripadnicima Karlovačke specijalne policije. Ono što razlikuje ovu postrojbu od domicilnih postrojbi je nešto fantastično. Ova postrojba je zapravo za razliku od svih po karakteru bila ofanzivna postrojba. Dok su naše domicilne postrojbe bile stacionirane na ovom našem prostoru i branile ovaj kraj, karlovački gromovi su imali kapacitet djelovanja na širem području i nevjerojatno, ali karlovački specijalci djelujući u sinergiji sa združenim snagama specijalne policije i gardijskim brigadama nisu pretrpjeli nijedan poraz, dapače. U svim bitkama izašli su kao pobjednici. I to je dakle jedan novi kvalitet koje ta postrojba nosi sa sobom. Ono što bih također u ovoj htio reći je da je postrojba kao takva u svom sastavu, dakle ne radi se samo o običnim specijalcima. General Marković zna, mi smo u postrojbi imali u to vrijeme i maljutkaše, imali smo bitnicu,
rakova, imali smo minobacače 120 mm, što je dozvoljavalo toj postrojbi da zapravo na neki način i samostalno djeluje na dijelu bojišta na kojem bi dobila neki vojno-policijski zadatak. To su ljudi, dakle, koji su donosili mir na sve prostore lijepe naše. I ono što bih posebno htio naglasiti je da, obzirom na te karakteristike, ja iz svog ugla, možda se neko neće složiti od ovdje prisutnih, ali mislim da karlovački gromovi prije svih kao postrojba s ovih prostora može nositi naslov udarne postrojbe, dakle vojne ili policijske, kako je hoćemo već nazvati iz tog vremena. Ona je ostala na okupu za razliku od ostalih naših postrojbi koje su ili demobilizirane ili preoblikovane u domoranske pukonije. Ona je ostala negdje, Dražen bude me ispravi, ali mislim do 2001. godine kada je postrojba, rekao bih, dekretom rasformirana i ustrojena je tada ono što danas imamo interventnom policijskom jedinicom u bazi u Erjavcu. I dozvolite mi sad još jedan kvalitet ove postrojbe, a to je njezina tranzicija iz ratnog ustroja u mirnodopski ustroj. Naravno da je ova jedinica bila maksimalno subordinirana iz zapovjedništva specijalne policije. Ja sam tu bio asistent koji je pokušao stvarati uvjete i okvir da ona može mirno djelovati, tako da smo u suradnji sa generalom Markačem zapravo mi već dijelom čak i prije vojno-redarstvenih operacija Bljesak i Oluja krenuli sa integracijom policijskih snaga, odnosno karlovačke policijske jedinice, specijalne jedinice policije u mirnodopski sustav, pa smo polako navikavali specijalce i na mirnodopski rad. Dakle, integrirali smo ih u ostale rodove i službe policijske uprave, u kriminalističku policiju, u graničnu policiju, u temeljnu policiju i moram vam reći da su ti dečki tu postizali iznimne rezultate i mnogi od njih su ostali nakon završetka rata raditi u tim ustrojbenim oblicima policije i dogurali do visokih pozicija u sustavu i policijske uprave Karlovačke, a da ne govorim u sustavu i Ministarstva unutarnjih poslova. Sad nema potrebe da ih došli su, ja bih rekao, do vrha u policijske karijere koje su mogli napraviti. Dakle, sve to govori da smo se trudili unutar tog sustava za njih stvoriti najbolje uvjete. Ono što mislim da na kraju da je važno reći da mi se čini da zbog svog značaja i uloge koji je i rezultate koje je ova postrojba postizala tijekom Domovinskog rata, da se zapravo premalo zna o toj postrojbi i ja zahvaljujem muzeju i gospodinu Juraju koji se, vidim, strašno trudi da inače sve ono što je vrijedno i važno za Domovinski rat na neki način naglasi, ali i udruga i svi mi koji smo bili vezani uz tu postrojbu i sami djelatnici smo spremni dodatno se angažirati jer mislim da bi svako dijete koje krene u osnovnu školu pa do visokih učilišta koja jesu na ovom području trebala naći nekog prostora ili vremena da se može doći nekako doprijeti do njih i prenijeti im one vrijedne stvari koje i ova postrojba i druge postrojbe koje su branile ovaj kraj mogu pričati o tim slavnim danima i pobjedi naših oružanih snaga i oslobađanja naše domovine, jer i moramo znati 52% teritorija Karlovačke županije je bilo okupirano. Evo, hvala lijepo. Bravo. Hvala gospodinu Derku, a sada prelazimo na radni dio ovog skupa o specijalnoj jedinici policije Grom. Govorit će nam znanstvenici, doktor znanosti Darjan Godić i doktor znanosti Jakša Radić. Razgovarajući sa gospodinom Slačanom, o čemu bi danas govorio, on je rekao da su manje više dobro odradili taj ratni put srbonografije, te da s obzirom da će biti ljudi iz drugih postrojbi i udruga, da bilo bi možda zgodno da više govori nekako o nastavnicima same specijalne policije, njezinim specifičnostima, ishodištu Hrvatske vojske, te ako bude vremena možda o problemima i načinima istraživanja povjesnice specijalne policije u Domovinskom ratu. Ja sam se prvi put sreo sa problematikom specijalne policije prije nekih 15 godina, kada sam bio dobio
prijedlog od udruge branitelja policijskog uprave Bjelovar, znači iz Omega, da napišem jedan rad o njima, da je jedan skup o Bjelovarskoj županiji u Domovinskom ratu. Ajde, čini mi se interesantan izazov, čini mi se da je nešto i znam o tome. I normalno, uvijek kad krenemo od početka što je u stvari bilo, kako je nastala. I konzultirajući se sa članovima udruge, sam se susreo s jednim specifičnim problemom. Kako u stvari nastala postrojba? Jedan dio njih mi je objašnjavao da su oni već postali od ranije, a jedan dio je insistirao na tome da su nastali u stvari 1991. godine. I tu se već otvorilo pitanje tko su oni bili u stvari i kakav je bio početak tog samog formiranja postrojbe. Pa sam na neki način to shvatio kao izazov i uronio sam malo i u tu problematiku. I onda sam shvatio da na neki način su jedni i drugi u pravu. Gdje tražiti u stvari početke specijalnih policijskih postrojbi na prostoru današnje Hrvatske? I onda sam ga našao u stvari da se početak nalazi u početku 70. godina 20. stoljeća, kada je došlo do upada bugojanske skupine, tzv. grupacije Feniks, na prostor tadašnje Jugoslavije i pokazalo se da tadašnje oružane snage Jugoslavije uopće nemaju adekvatne snage koje bi odgovorili na tu vrstu izazova. Teritorijalna obrana, ročni vojnici i lokalna milicija, u osnovi se nisu mogli snaći. Znači, radilo se ogromna masa koja je bila mobilizirana protiv te male grupacije koja nije mogla to dugo riješiti taj problem. Dakle, uočilo se da ne postoji na razini oružane snage Jugoslavije adekvatne specijalne snage koje bi mogli riješiti taj problem. Stoga je, nakon što je donesen Ustav 74. godine koji je omogućio visoku decentralizaciju Jugoslavenskih republika, su i tadašnji unutrašnji poslovi dospjeli pod ingerenciju svih tada republika. Krajem 70. godina je donesena zakonska regulativa da se formiraju takozvane posebne jedinice milicije. I zbilja su početkom 80. godina na prostoru tadašnje Socijalističke Republike Hrvatske nastale 36 postrojbi koje su se zvale posebne jedinice milicije. Imali smo dvije stalne, to je bio Lučko i postrojba koja je bila vezana za gradski sekretarijat unutrašnjih poslova grada Zagreba. One su bile stalnog saziva, a ovi 34 druge su bile vezane za supove na općinskim razinama. Znači svaki sup je davao postrojbu od većine voda, dok su recimo ove najveće Osijek, Rijeka, Split i ostalo su se formirale jačine satnije. No specifičnost je bila u tome što su samo ove dvije bile stalnog saziva, znači Lučko i Zagrebačka, a druge su recimo sazivnog sastava. Znači izabrali bi mlade, sposobne milicionere koji su bili dobre fizičke kondicije, prošli bi određene vrste obuke i kad je završili tu obuku, oni bi dalje radili u svojim znači, stanicama javne sigurnosti. Znači bili su klasični milicioneri, ali kada bi se dogodila kriza, talačka, recimo, pljačka banke, javni nemiri i potencijalno teroristički upad, onda bi oni bili pozvani, formiralo bi se, znači, vod, desetina već što je bilo, do razine satnije i upotrijebilo bi se kao interventna postrojba. Zato su bili motivirani, imali su nekakve misije, a koliko sam našao u izvorima, 20% veću plaću, dodatak su na plaću imali zbog toga i negdje otprilike kad bi prešli 30 koju godinu bi se obično isključili, smatralo se da fizička kondicija i pada. Dakle, to je bio sustav koji je bio formiran znači, na razini Socijalističke Republike Hrvatske, a takav je bio princip i na prostoru svih drugih Jugoslavenskih republika. I s takvim ustrojem se i dočekalo 1990. godinu. I sada se postavilo pitanje kako dalje i što. Osnovni princip novog hrvatskog vrhovništva je bio da u osnovi neće dirati tada zatečeni kadar i tada zatečeni sustav na samom početku. Tadašnji ministar Boljkovac imao princip da nikoga neće otpuštati iz sustava, da svi mogu ostati dalje raditi, samo oni koji dragovoljno žele napustiti mogu. No, uskoro se pojavio i prvi izazov. Ja možda bi samo spomenuo interesantne stvari, koliko su stvari gledali na samom početcima na tadašnju miliciju. Recimo, razgovarao sam sa ministrom Petrom Kristim, on je bio prvi ministar obrane Hrvatske 90. godine kad je bio formirana vlada. I kaže on da su išli nakon znači, svečane sjednice 30. svibnja, da su nakon toga išli u tadašnje središte, znači tadašnje sekretarijate. Između ostalog, on je bio u pratnji i tadašnji sekretar unutrašnjih posla išli su u Savskome. I kaže Pero, znači Petar Kristi Pero,
šta misliš kako će nas dočekati? Hoće nas, kaže, uhapsiti ili će nas salutirati? Znači, na neki način postojala jedna nesigurnost kako će u stvari taj postojeći sustav prihvatiti tu novu demokratski izabranu vlast. No, pokazalo se da je tadašnji sustav, znači milicije, koji je uskoro nakon toga preimenovan u policiju, znači SUP je postao Ministarstvo unutarnjih poslova, znači republički SUP, onda ovi SUP-ovi na nižoj razini policijske uprave, promijenjen je naziv milicionera u policiju, znači uveden je jedan taj novi demokratski sustav kakav postoji u zapadnoj Europi i u postojeći sistem. No već nakon nekoliko mjeseci u kolovozu imamo jedan strašni izazov. Izbija velikosrpska pobuna koja je prihvatila, znači, središnji i južni dio Hrvatske, Dalmatinsku Zagoru i istočnu Liku, a u drugim krajevima je bilo već naznaka da bi mogu doći i do pobune na Banovini, na Kordunu, zapadnoj Slavoniji i tako. S čime raspolagati? Prema tadašnjem zakonu Hrvatska je imala dvije komponente oružane. Jedna je bila teritorijalna obrana, a drugo je, znači, bilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Teritorijalna obrana se pokazala kao totalno neupotrebljiva, jer tadašnji general Novoselić, koji je bio na čelu republičkog, znači, štaba teritorijalne obrane, je pokazao kao kvisling. Predao je kompletno oružje, opremu, cijelo vrijeme radio protiv novih hrvatskih vlasti. Ljudi na lokalnoj razini teritorijalne obrane, na općinskim štabovima, su već bili druga priča. Ti su ljudi bilo često baš pokazali kao veliki domoljubi, a na republičkoj razini se ta struktura uopšte nije mogla upotrijebiti. Tim više što je nije imala ni oružje, jer je bilo oteto u svibnju 90. godine. Ostala ova druga komponenta, policija. Izbilja se pokazalo da ti ljudi jesu iz prošlog sustava, ali da su zbilja domoljubno patriotski nastrojeni i da su spremni poštovati legalitet zakonodavni. Tako da se već 90. godine počeli upotrebljavati i ove posebne jedinice milicije. One su više navrata korištene za intervencije, za sprečavanje širenja pobune. Evo, recimo ovdje u Karlovcu imamo slučaj da je došlo do velikog okupljanja SDS-ovaca sa Korduna, mislim da je bilo u veljači 1991. godine, i prijetila je opasnost da dođe do ekscesa krajnje ozbiljnih i tada je, recimo, upotrebljena posebna jedinica milicije, tada je već posebna jedinica policije, kako je bivalo, ali onoga starog saziva, i ona je zbilja spriječila da u Karlovcu se ne dogodi balvan revolucije. Upotrebljena je na drugim slučajima, recimo znamo u Dubrovniku, da, na primjer, kad se očekivalo da će doći povodom 100 godina pravoslavne crkve, da se očekio veliki broj Srba i Crnogoraca iz Hercegovine, Crne Gore, da zatekci su u Dubrovniku, tada je upotrebljena u tom slučaju. U Bjelovaru je upotrebljena, u Pakracu, u Novskoj, kod Jasenovca, na jako puno mjesta. No, pokazalo se da to nije dovoljno. Znači, ti dečki jesu bili srčani, jesu bili spremni braniti Hrvatsku i ostalo, no ipak su to ljudi bili iz druge šeme rasporeda postrojbe. Znači, to je bila postrojba koja se sazivala po potrebi. I to znači, automatski nemate ljude na raspolaganju 24 sata dnevno za bilo koju situaciju. A incidenti su bili sve češći. I stoga je na neki način odlučeno da se napravi novi sustav. A to je bilo da mjesto ovih sazivnih postrojbi se formiraju stalne postrojbe specijalne. To se već krenulo prvo na republičkoj razini, znači formira se Tuškanac, Vinica, Valbadon, Dubrava, Pionirski grad, Sljeme, Kumrovec, to su Rakitje. Znači, to su te postrojbe koje su formirane na samog MUP-a na državnoj, na republičkoj razini. I one su, možemo kasnije malo o tome, one su de facto bile ishodište današnje hrvatske vojske. One su bile njezin temelj. U njih ulaze ove jake snage MUP-a, dragovoljci, to su bili dečki uglavnom mladi koji dotad nisu bili u službi i koji su došli do srca i koji su bili obučavani u tim bazama. I odlučeno je da se nakon toga, početkom 1991. godine, pristupi formiranju regionalnih tih specijalnih postrojbi i one su formalno pravno nazivane posebne jedinice policije, PJP. To je bio službeni naziv koji je nastao de facto u veljači 1991. godine i tada nastaju pri svim postojećim policijskim upravama po jedna takva postrojba. Znači, od Dubrovnika do Osijeka, s tim da su nastale kasnije još neke nove policijske uprave, recimo Vukovar i Županja, izdvojili su se iz Vinkovaca. Vukovar je bio jedina policijska uprava koja nije uspjela formirati svoju postrojbu. Znači, sve druge policijske uprave su ih dobile. U prostoru između, znači, veljače
pa otprilike do kolovoza 1991. godine svaka policijska uprava dobiva svoju posebnu jedinicu policije. Ova baš Karlovačka je bila specifična zato što je imala iznimno veliki broj vodova i pokrivala je ogroman prostor. Znači, to se prostoralo od Jastrebarskoga pa do podvrata rijeke, do Vrbovskoga i Ogulina. To je znači ogromni prostor. Tako da ona kad je formirana, u osnovi nije nikad funkcionirala u prvom periodu Domovinskog rata kao jedinstvena postrojba. Znači, svaki od tih vodova koji su nastali, znači odjeljenja i ostalo, je više bio veza za matični prostor. Slunjani su najveći dio svoga borbenog djelovanja u tom periodu rata, Slunja imala slunjskog prostoru. Ogulinci na svome prostoru, Dugorešani također i ovdje, a Karlovčani su, s obzirom da je bila možda malo lakša situacija nego na Kordunu i Sjevernoj Lici, su korišteni za osiguravanje ovoga prostora, ali vrlo često i kao interventna grupacija koja je slata da gasi križna žarišta, možemo reći spomenuti Saborsku. Znači, od dana nakon što su pale prve granate iz Plaška na Saborski, već je ovdje formirana grupacija koja je dole poslana u Plaški, de facto u okruženju. S jedne strane su imali Korenicu s jedne za leđa, a s druge strane Plaški. To je recimo jedan primjer izuzetno opasnog terena je bila poslana. U međuvremenu je odlučeno od strane Hrvatskog vrhovništva da se pristupi formiranju i Hrvatske vojske. Naime, JNA je do tada, do i proljeća 1991. godine, primarno logistički podržavala pobunjene Srbe, tehnikom, opremom, nešto manje ljudstvom, štitila ih kroz određene tampon zone, no sa približavanjem ljeta proglašavanja neovisnosti Hrvatske se otvoreno uključila u agresiju na Republiku Hrvatsku. Više nije znači bila samo logistička i moralna baza, nego je zbilja se uključila kao tako. Znači, počelo je formiranje buduće Hrvatske vojske. No tadašnja zakonska regulativa nije dopuštala da se formira oružana formacija tog tipa, nego je to moralo se napraviti na neki drugi način. Odlučeno je da u osnovi se iskoristi struktura Ministarstva unutrašnjih poslova, unutarnjih poslova, i da u njezinom krugu, prema zakonskoj regulativi, se formira posebno jedan ogranak. Mi bi ga možda recimo da pojednostavimo, kako je to nekad zvalo, mogli da su žandari, znači teže naoružani oblik policiji. I tako je nastao Zbor narodne garde. Zbor narodne garde je de facto ne bi se mogao formirati, nastati da nije bilo ovih posebnih jedinica policije. Zašto? Zato što su dečki koji su bili na republičkim ovim postrojima, što sam i nabrojio, znači od Dubrave, Sjemena, Kumrovca i ostalo, su u osnovi postali temelj formiranja aktivne garde, znači A brigada. Ako vi pogledate zapovjedni kadar i prve ove nositelje, pripadnike, znači tih gardijskih brigada, uglavnom ćete naći da su to dečki koji su prešli iz Rakitja, koji su prešli svi ti drugih postrojbi. A ako pogledate R brigade, znači ove pričuvna Zbor narodne garde, vidjet ćete da je zapovjedni kadar u velikom broju slučajeva u stvari došao iz specijalne policije. Tako da je postrojbe specijalne policije su bile kolijevka iz kojeg se rodila i Hrvatska vojska. Znači, ne možemo shvatiti bilo kako nastanak današnje Hrvatske vojske ako ne utonemo i uronimo u povjesnicu specijalne policije. Ona je bila baza i temelj, i personalna, i logistička, i u svakom drugom obliku. Zbog nastanka Hrvatske vojske sve ove postrojbe, što bi se rekli na zemlji Republike, osim Lučkoga, su manje više nestale, transformirale su se, znači, gardijske brigade i okolo ostalo, ali su ostale ove postrojbe, što bi se reklo, na razini lokalne, na razini policijskih uprava, i one dobivaju sve više i više na važnosti. Naime, one sad više nisu samo interventne, one postaju prave oružane formacije, malo prije smo čuli, znači, kao lako jurišne postrojbe koje mogu se bilo kojem trenutku prebaciti, riješiti problem, ugasiti, što bi se rekli, vatu na samome terenu. I počinje se sve više koristiti. Na samom početku je zakonodavno bilo riješeno tako da načelnik policijske uprave ima ingerenciju gdje će upotrijebiti tu svoju postrojbu. S tim da uvijek mora obavijestiti MUP, pomoćnika ministra unutarnjih poslova, da će upotrijebiti tu i tu postrojbu na toj lokaciji. U samom tom prvom periodu su uglavnom bile korištene na svojim matičnim područjima, na prostorima policijskih uprava, no kako se pobuna razglamsala, a često mnoge nisu mogle pokriti, recimo ako uzmemo policijsku upravu Sisak, gdje je recimo 80% policijskog kadra prešlo na stranu pobune,
Jednostavno više nisu mogli OSE i lokalni specijalci, Vlado Milanković koji ih je vodio, nisu mogli ugasiti tu pobunu i počinju se koristiti postrojbe iz drugih dijelova Hrvatske, posebne jedinice policije na intervenciju. Tako da recimo u Topuskome možemo naći dečke iz Pule. U Dubici imamo policiju iz Kutine. U Kozibrodu, Kostajnici imamo policijske specijalce iz Zagreba. Tako da više nisu te postrojbe lokalne više razine, one postoji na razini države. Malo prije smo čuli gospodina Derka da su ratovali Karlovčani na cijelom prostoru Hrvatske, znači da su cijelu državu prešli, to je točno. Evo recimo Karlovčani su prvi koji su oslobodili Konaru. Oni su znači izvršili desant, 3 dana bili u potpunom okruženju, odsječeni do olujnog juga, od Dubrovnika i dosta se branili svojim golim puškama 2.500 civila od Cavtatu da ne uđu hercegovački četnici na prvi pokolj. Znači nije se smatralo problematičnim da su potrebe i na samoj državnoj razini. Tako da oni ostaju i dalje iznimno važan element i često kad se rade vojne operacije, oni su onaj udar na šaka. Naprimjer, ako imamo operaciju na Bilogori, Otkos 10, to je prva velika uspješna operacija oslobađanja dijela Hrvatske, tamo oni prvi koji su ispred postrojbi Zbora narodne garde išli su bili specijalci policijske uprave Bjelovar. Oni su te razbijali barikade, bunkere i omogućavali da ti veliki, u drugom ešalonu, ti velike grupacije Zbora narodne garde uđu i oslobađaju taj prostor. Tako da se može jako puno toga naći da su de facto korišteni kao udarna snaga. Evo recimo Gulinci su bili glavni za topničko bombardiranje Plaškoga i spašavanje Modruša, da ne dođe do presjecanja ceste na prostoru kod Josipdol. Oni su ti bili koji su ispasili Josipdol kad je bio pred samim padom, što je bila katastrofa jer je bila presječena od rijetkih komunikacija između sjeverne i južne Hrvatske. Dakle, imamo i kao interventnu postrojbu, i kao topnike, i kao one koji zadržavaju teške i osjetljive položaje. Znači, koriste se na sve moguće načine. Zbog tog razloga je došlo do određene organizacijske transformacije. U 11. mjesecu 1991. godine se mijenja naziv, više nisu posebne jedinice policije, nego su specijalne jedinice policije, znači SJP od tada imaju, i formira se odjeljenje pri MUP-u, koje je de facto trebalo biti zaduženo za logistiku, personalne stvari, organizaciju svih oblika, pri samome MUP-u, i na neki način sve te postrojbe se izvlače ispod ingerencija policijske uprave. Oni dalje ostaju u svojim matičnim zonama, ali onaj ko će odlučiti gdje će ih upotrijebiti više nije načelnik policijske uprave, nego to postaje znači sama središnjica MUP-a i ona je koristi kao takva. U veljači 1992. godine se donosi odluka da se MUP povuče kompletno dotadašnjeg obrambenog sustava. Imate neka bojišta gdje je MUP glavni i jedini braniteljski element, a u veljači se smatra da je dovoljno već stvorenih brigada Hrvatske vojske, tako da policija više ne treba biti uključena u sustav obrane. Znači u veljači 1992. godine završava taj element za sve osim za specijalce. Oni su i dalje bili nešto posebno. Znači specijalne postrojbe i dalje su na raspolaganju, točnije ostaju na raspolaganju glavnog stožera Hrvatske vojske koji može na zahtjev i dogovoru s MUP-om i njih upotrijebiti gdje god treba na samom prostoru i de facto s time, na taj način je to funkcioniralo do kraja Domovinskog rata, čemu će kolega govoriti o tome dijelu malo više. Još bih samo spomenuo da je 1993. godine došlo do nove reorganizacije. Naime, tada se ukida postojeći sustav općina koji je bio i formiraju se županije. I princip je bio da svaka županija ima jednu svoju policijsku upravu. Pa je došlo sukladno tome i do transformacije i tadašnjeg sustava postrojbi specijalne policije, tako da neke nove županije formiraju nove svoje postrojbe, naprimjer nastaju u Koprivnici, u Požegi, znači nastaju kao nove operacije, a neke koji su izgubile svoju matičnu policijsku upravu se prebacuju po drugo. Recimo, policijska uprava Kutina se gasi 1993. godine, a bila je šteta sad pustiti risove kao izuzetno kvalitetnu postrojbu, pa su odlučili da će policijska uprava Sisačko-moslavačka budući imati dvije. Ona je bila jedinstvena u Hrvatskoj, znači imala je OSE i risove pod sobom, znači potom je bila specifična.
A neke nisu uspjeli formirati, koliko znam gore u Međimurju, oni nisu uspjeli do kraja Domovinskog rata formirati svoju postrojbu, jedinicu specijalne policije kao takve. Evo, to je nekakva osnovni presjek razvoja od 72. do 92. Ja ću kolege dalje prepustiti, ja sam prešao vrijeme. Sve je dobro. Evo, mogu još samo nekako, što je kolega, gospodin Slađan bio sugerirao, vezano za izradu, kako raditi specijalnu policiju. Imamo danas način sreću, što je dotadašnji sustav unutrašnjih poslova Socijalističke Republike Hrvatske bio jako dobro organiziran, kvalitetno. I taj sustav je nastavio funkcionirati kao MUP i zahvaljujući tom sustavu je nastala jako velika dokumentacija. Kad recimo istražujete Hrvatsku vojsku, imate strašnih problema. Ja sam recimo radio na projektu MORH-a, izrade monografije gardijske brigade i radio sam na Tigrovima. I pustili su nas u arhiv, gore središnji arhiv MORH-a, i ja sam izvadio te registrate 1991. što imaš od prve gardijske brigade. Unutra sam našao popis čarapa, cipela, ranjene i poginule. I ništa drugo. Nema zapovjedi, nema izvješća, nema ništa. U MUP-u imamo sreću što se pisalo. Tako da kad ja i kolega smo radili na tome u bazi u Marom Erjavcu i u policijskoj upravi, imali smo sreću što je dosta te građana bilo dostupno, ali ne sve. Normalno da nije moglo biti. Tako da smo koristili i metodu oral history, takozvana usmena povijest. Obavili smo jako veliki broj razgovora sa veteranima postrojbe, snimili smo njihova sjećanja, te smo ih također koristili kao izvori. Tako da je to jedan zahtjevan, težak posao. Kad smo radili recimo u knjigu o Karlovcu, mi smo de facto pisali 4 monografije. Priča o Sluniji je posebna, priča o Ogulinu je posebna, priča o Dugoj Rečci je posebna, priča o Karlovcu je posebna. Svaka od tih postrojba je de facto imala toliko događajnice da smo im morali odrađivati kao zasebnu monografiju, zasebnu postrojbu u sklopu toga. No, mogu reći da mi je bila velika čast, zadovoljstvo i da je bilo iznimno interesantno raditi, jer ti dečki su zbilja bili vatreni, srčani i one njihove priče su iznimno interesantne, iznimno kvalitetne i mogu reći da mi je zbilja čast što sam autor ove monografije. Evo, zahvaljujem na pozornosti i sada ću kolegi pripustiti na riječ. Hvala kolegi Ragužu. Čuli ste, ja sam Damjan Vodić sa Hrvatskog instituta za povijest, odjela za suvremenu povijest. Radim dugo već sa kolegom na problematici Domovinskog rata. Kolegice i kolege, pripadnici specijalne policije, pripadnici Hrvatske vojske, obitelji preminulih i poginulih hrvatskih branitelja, sve vas lijepo pozdravljam. Pozdravljam predstavnike Oružanih snaga Republike Hrvatske, to iz Karlovca, predstavnike policijske uprave Karlovačke, grada Karlovca, županije, a i osobito mi čast što mogu pozdraviti naše generale Markača i Sačića. Hvala što ste došli. I Stojković. I Stojković, ispričavam se. General je tu iz Duge Rese. Svoje izlaganje ću započeti jednom rečenicom koja se često ponavlja na obljetnicama raznim specijalne jedinica policije. Kaže ovako: vi s Velebita stanite u prvi red za raj, jer pakao ste već prošli. Evo, taj rečenica će odrediti ono o čem ću ja danas s vama govoriti. Govorit ću o aktivnostima specijalnih jedinica policije na bojišnici Velebita. Svima je poznato, i to je kolega rekao, da su specijalne jedinice policije sudjelovale u brojnim aktivnostima i borbama od Prevlake do Tunela. Međutim, evo, kroz svoj rad sam dosadašnji zaključio s uvidom u dokumenti kroz razgovor sa specijalcima, prije svega da je upravo Velebit stvorio specijalce, one specijalce koji su odradili Oluju i sve one prije oslobodilačke operacije i akcije. Jednostavno, taj Velebit ih je psihofizički doveo do krajnjih granica i upravo ih je Velebit stvorio u sposobnu nekakvu oružanu silu koja je bila spremna za najteže zadaće i tako je bila na kraju i uporabljena od strane Vrhovništva Republike Hrvatske. Intenzivni angažman specijalnih jedinica policije na Velebitu počeo je krajem travnja 1992. akcijom Poskok 1. U kolovozu 1992. ta akcija je proširena i postala je akcija Poskok 2. A prvenstveni cilj tih akcija je bio izviđanje i sprečavanje neprijateljskih diverzantskih grupa, dakle
dakle prije svega srpske vojske, krajine milicije i raznih paravojnih postrojbi, da se s Velebita spuštaju i prekinu promet na Jadranskoj magistrali. Svi znamo da je biti magistrala bila jedina komunikacija između sjevera i juga Hrvatske. Mogli ste odnosno ići do Gospića, pa preko Prijevoja, Baške Oštarije se spustiti na magistralu, tako na Karobag. I te postrojbe srpske vojske, krajine i milicije su se znale pojavljivati na tim prometnicama. Čak i kapetan Dragan se svojevremeno hvalio da su dolazili na Jadransku magistralu, gledali Srpsko more. I stoga je odlučilo Ministarstvo unutarnjih poslova i Glavni stožer Hrvatske vojske pokrenuti te akcije da se jednostavno taj prostor stavi pod nadzor. I specijalna policija izlazi na Hrbat Velebita, uspostavlja crtu na, evo, ko zna zemljopis, znači gdje je to, Veliko Libinje, Debelo brdo, Ivine Vodice, Marasovac, Jelovac, Visočica iz Vanuša. Dakle, to su dominantne skote s kojih vi vidite praktički cijelu liku, dobar dio sjeverne Dalmacije. Vidite ko kontrolira Velebit, kontrolira i Liku i sjevernu Dalmaciju. Tijekom 1993. specijalna policija imala dvije značajne akcije, to je Maslenica i Džep 93. I u obje te operacije, odnosno akcije, specijalna policija krenula sa polaznih položaja upravo na Velebitu. Dakle, u operaciji Maslenica koja je trajala od 21. do 27. siječnja 1993. toj operaciji su sudjelovalo oko 1000 pripadnika specijalne policije. Svi znamo da su to bile jako teške i krvave borbe. Po završetku te operacije crtu obrane specijalna policija je uspostavila na crti Visočica, Golovrhe, Badanj, Vaganski vrh, Šegestin, Malovan, Babin vrh, Veliko i Malo Bilo, Paljenik, Mali Golić, Kraljičina vrata, Tulove grede, Velika i Mala Bobija. Dakle, s pomicanje te crte hrvatske snage su u biti uspostavile kontrolu i nadzor, tako hoćemo reći, nad svim važnim velebitskim prijevojima. Odnosno, ostaje još jedino pod srpskim nadzorom Mali Alan, ali s obzirom da su hrvatske snage držale Tulove grede, Kraljičina vrata, Srbi nisu mogli koristiti taj prijevoj. Taj prijevoj je ide ona poznata majstorska cesta koja spaja Sveti Rok sa Obrovcem i taj cesta bila vrlo važna za srpske snage koje su onda mogli manevrirati u odnosu na hrvatske. Ovdje valja nas spomenuti, a to se vidi danas, povuću malu paralelu sa agresijom na Ukrajinu, nije dovoljno imati psihofizički spremnu vojsku, vojnika ili specijalca, iza te vojske mora stajati logistika. Dakle, logistika koja će dopremiti streljivu opremu, koja će se brinuti za ozlijeđene i tako dalje. Hrvatska država je to uspjela na Velebitu uz krajnje napore. Kada su specijalci došli na ovu crtu koju sam spomenuo, to su planinski vrhovi preko 1500 metara, znamo da je Sveto brdo 1700 metara. To su teški uvjeti. Dobro, danas je globalno zatopljenje pa su uvjeti nešto lakši, nema snijega, ali 1993. nakon Maslenice je pao snijeg, pala je gura, bili su strašni uvjeti. Letjeli su helikopteri, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, ali i zrakoplovna postrojba Ministarstva unutarnjih poslova je konstantno letjela ako su to vremenski uvjeti dopuštali. Vozila je svu potrebnu logistiku gore, specijalci nisu morali hodati, dakle kanjonom Paklenice, pa gore do Svetog brda ima minimalno 5 do 6 sati hoda, za ove utrenirane, za nas ostale to traje malo duže. Kada je puhala bura, kada je bio snijeg, onda su to radili na konjima, magarcima. Kada nisu mogli konji ni magarci, jer se često događalo da su konji i magarci pobjegli od pucnjave, pa su specijalci lovili gore po čukama, bilo je takvih zgoda, onda su to specijalci sami nosili na leđima. Evo, mene fascinira jedan podatak, u samoj operaciji Maslenica, specijalci iz Gromova iskrcani su negdje kod Starigrad Paklenice iz autobusa, krenuli su kroz kanjon Velike Paklenice, došli su na Libinje, tu su prenoćili, onda su išli u napad prema Tulovim gredama, odnosno Majstorskoj cesti, to je otprilike 30 km planinskih staza u najtežim uvjetima, snijeg, led. Moram glasiti, oni nisu bili alpinisti, dakle nisu imali alpinističku opremu kao što danas imamo u svijetu, nekakve poznate alpinističke postrojbe u Francuskoj i Italiji koje su upravo zato opremljene. Međutim, oni su to jako dobro odradili usprkos nedostatku tih sredstava, jer su bili psihofizički spremni. Mnogi su dobili ozebline, zapovjednik njihov Zdenko Vaško isto bio sa njima, ovdje govorimo o Gromovima.
imali su problema sa dehidracijom i s ozljedinama, neki danas imaju problema zbog ozljedina i tako dalje. Međutim, upravo ta psihofizička njihova sprema ih je pomogla im da navladaju Velebit kao takav. Kasnije je to išlo lakše, jer je ta logistika radila svoje, napravljene su gore razne nastambe, specijalci više nisu imali problema sa nedostatkom hrane i vode, međutim nisu se mogli tuširati, jednostavno nije bilo moguće dovesti toliku količinu vode u helikopteru, osim za piće, tako da su nakon 2 tjedna imali lijep miris. Sad ću vam nešto reći o operaciji JEP 93. Započela je 9. rujna 1993. i trajala je samo 1 dan. U operaciji sudjelovalo oko 750 pripadnika specijalne policije. I zašto je operacija JEP važna? Dakle, nakon stupanja Sarajevskog primirja u siječnju 1992. na prostoru Like nije bilo većih borbi. Borbena djelovanja su uglavnom se svodila na upade raznih izviđačkih i diverzantskih grupa Hrvatske vojske i Srpske vojske Krajine i konstantnog granatiranja. Tu je posebno bio granatiran Gospić. Svi gradovi u Srtu i mjesta, Gospić je bio posebno razoren, jer se naišao na podatak da je valjda Gospić nakon Vukovara valjda najrazoreniji bio grad u Hrvatskoj. Zaista bio na dometu srpskog topništva od minobacača, od najmanjih milimetara do najvećih kalibara. Srbi su gotovo 1993. kroz cijelo proljeće i ljeto svakodnevno granatirali Gospić, bilo je puno poginulih. Kap koja je prelila čašu, da se tako izrazim, je bio upad srpskih diverzanata početkom rujna na položaj specijalne jedinice policije iz Rijeke, gdje su ubijena 2 pripadnika, a 3 su bila teško ranjena. To se dogodilo na Debeloj glavi, to je jedna kvota u podnožju Velebita. Tada je odlučeno da se krene u operaciju JEP 93. Dakle, cilj operacije je bio spriječiti dalje upade srpskih i diverzantskih postrojbi u hrvatsku pozadinu, granatiranje Gospića i da se srpske snage što dalje maknu od prometnice Gospić-Karlobag. Pomnio sam to ranije, ona je važna zbog jer povezuje opet sjever i jug Hrvatske preko prijevoja Baške Oštari dalje na Ličku, odnosno na Jadransku magistralu. U napadu su u operaciji JEP 93 sudjelovali su postrojbe specijalne policije i Hrvatske vojske. Specijalna policija je imala polazne točke opet na Velebitu, ona se, da se tako kaže, sjurila iz Paline Velebita, a Hrvatska vojska je krenula iz nizine Ličkog polja i oni su se još u jutarnjim satima spojili i zatvorili su obruč oko Medačkog džepa, odnosno oko sela Divoselo, Lički Čitluk, Počitelj. Upravo s tog prostora su Srbi najviše razarali Gospić i okolna hrvatska mjesta. Naravno, međunarodna zajednica nije blagonaklono gledala na taj hrvatski potres. Smatrali su da je Hrvatska prekršila primirje i počinila etničko čišćenje. Hrvatske snage su se morale povući, što je učinjeno do 17. rujna 1993. godine. U operaciji JEP 93 hrvatske snage su imale 6 poginulih i 35 ranjenih pripadnika. Pobunjeni Srbi su u operaciji pretrpili velike gubitke. Dakle, danas znamo da su u Medačkom džepu imenom i prezimenom, znamo čak i za većinu okolnosti pogibije, poginuli 84 osobe na srpskoj strani, od čega 67 pripadnika Srpske vojske Krajine i milicije. Što je vrlo važno, često u nekim medijima u Hrvatskoj ali šire čujemo o tim brojkama, međutim ne navodi se da su među njima bili i vojnici, ali i civili. Civila je poginulo 17. Imamo dokumente srpske strane koji govore da je dio tih civila poginuo izvlačeći se izmješan sa Srpskom vojskom Krajine. Bilo je čak i slučajeva da su si ljudi oduzimali život. Naravno, sigurno je bilo ratnih zločina, naši sudovi su o tome rekli svoje, ali tih 17 civila ne možemo reći da su ih pogubili sve, isključivo pripadnici Hrvatske vojske i policije. Dio tih civila je bio i naoružan, neki se nisu ni htjeli predati i danima su se neki izvlačili kroz Velebitske šume. Kasnije su dali svoje iskaze tamo krajinskim tim vlastima i znamo što se događalo. Događalo se jednostavno da kad je krenuo taj hrvatski napad, iznenadio ih je i pobjegli su svi glavom bez obzira, više manje. Neki se su odbijali predati i nažalost onda su nastradali. I zašto je još važna operacija JEP 93? Dok su Maslenici
hrvatske snage osvojile dominantne položaje na Velebitu. U operaciji Džep 93 ti položaji su učvršćeni. Za specijalnu policiju 1994. godina bila je nešto mirnija u odnosu na prethodne godine. Uglavnom nije bilo borbenog djelovanja, ali su specijalci dalje redovito odlazili na Velebitsko bojište u sklopu one strane spomenute akcije Poskok 2. Tom mirnom periodu je prirodilo i potpisivanje tzv. Zagrebačkog sporazuma krajem ožujka 1994. Sporazum su potpisali predstavnici hrvatskih vlasti, pobunjenih Srba uz posredovanje američkog veleposlanika, ruskog veleposlanika i predstavnika UN-a. Prema sporazumu hrvatske i srpske snage morale su se do početka travnja povući na 20 km od crte razdvajanja, odnosno povući topništvo, a na udaljenost od 10 km minobacače i protuzračno topništvo. Tako su na Velebitu sve hrvatske snage izmještene na crtu Mala Visočica, Jančerica, Javornik, Struge, Vlaški grad, Bakovac, Veliki Golić, Božića Vršina, Bukovo, Leće. Postrojbe specijalne policije i hrvatske vojske su ispoštovali sporazum i postupili su krajnje profesionalno, međutim suprotna stranost i protivnik je radio probleme i zadržao je položaje na Bunovcu, Ajderovcu, Crnome Vrhu, Vršinama i Prijevoju Malijanu. Zašto su Srbi odbijali se povući? Zato jer da su napustili te položaje, njihovi položaji bi se našli u nizini, odnosno u području Velebita i ovako su bili u lošem taktičkom položaju u odnosu na hrvatske snage, jer su hrvatske snage, odnosno specijalna policija i hrvatska vojska su držali te dominantne kvote na Velebitu i jednostavno napisivali su srpske položaje. A ovdje je zanimljivo da su upravo sa te crte koja je uspostavljena Zagrebačkim sporazumom specijalci krenuli u Oluju. Još je važno ovdje spomenuti da ovdje se vidi zašto je uopće bilo važno, zbog čega je specijalna policija i hrvatska vojska, zašto su izašle na velebitske visove, jer onaj tko drži planinski masiv Velebita ugrožava, odnosno kontrolira Kninsko-Lički pravac, koji je dio Kninsko-Unskog pravca, a oba ta pravca su najvažnija, dakle, pravca za povezivanje sjevera i juga Hrvatske, a pobunjeni Srbi su kontrolirali oba ta pravca. Također, to sam već spomenuo, dakle, tko kontrolira Velebit, kontrolira cijelu Liku i dobar dio sjeverne Dalmacije. Tu još dolazimo do 1995. godine. Spomenuo sam, dakle, da su specijalci u operaciju Oluja 4. kolovoza 1995. krenuli upravo s tih položaja koji su uspostavljeni prema Zagrebačkom sporazumu. U operaciju Oluja je sudjelovalo oko 2200 specijalaca, dakle, kompletno sve postrojbe specijalne policije diljem Hrvatske. Zadaća specijalne policije je bila vladati dominantnim točkama na Velebitu iznad Obrovca, komunikacijskim centrom na Čelavcu. Čelovac je bio važan jer je predstavljao spoj srpskih postrojbi, komunikacijski spoj između sjevera i juga. Jednog trenutka kada su hrvatske snage ovladale Čelavcem, prekinula se veza između sjevera i juga, odnosno sjevernog i južnog dijela Republike Srpske krajine i praktički njihovo sjedište u Kninu više nije imalo mogućnosti izdavati zapovjede i gore ovdje, recimo u dijelu Hrvatske, Kordon, Banovina i tako dalje. Nadalje, specijalci su morali presjeći prometnicu Gračac-Obrovac, to prometnica koja ide preko Prezid i prometnice Medak-Gračac, osloboditi sjeverno područje Velebita i spojiti se sa snagama hrvatske vojske na području Ličkog ribnika. Specijalci su djelovali na 5 pravaca, jedan je bio glavni, ostala 4 su bila pomoćna. Prvog dana Oluje neprijatelj je znao da specijalci dolaze, imali su dojavu džimproforaca, znali su, bili su spremni, čak su položaj jačali sa manjom pričuvom, dovukli su čak i nekakva oklopna vozila gore na prostor Malog Alana i bili su spremni, očekivali su, bili su jako dobro utvrđeni, položaji su bili branjeni sa raznim bunkerima, minskim poljima i tako dalje. I tu su očekivalo da će biti vrlo teško za probiti, međutim upravo specijalci su uspjeli, jer 4 godine su već praktički ratovali na Velebitu, bili su psihofizički spremni, dobro opremljeni, znali su koji je neprijatelj, koji su mu položaji i uspjeli su. Prvog dana su ispunili u cijelosti planirane zadaće, tako da je su hrvatske snage, odnosno specijalna policija izbila na crtu Mila Voda, Pilar, Vuka, Međuvođe. Ko zna taj dio Like, to vam je samo podnožje Velebita, dakle na prilazima Svetom Roku i Lovnicu. Tijekom 5. kolovoza specijalci su nastavili sa probojem
U prijepodnevnim satima su oslobodili Lovinac, presječena je prometnica Gračac-Gospić, specijalci su ušli u Gračac, iz kojega su dalje nastavili napredovati pravcem Čolovac-Brezić. Do noći su uspjeli osloboditi Medak i na području Ličkog ribnika su se spojili sa snagama zbornog područja Gospić. 6. kolovoza su specijalci nastavili sa probojem prema Otriću i Mazinu. Ujutro 7. kolovoza specijalna policija je već oslobodila Mazina, poslije podne ovladala Gornjim i Donjim Lapcem. U Otriću se nakon podneva spojila sa snagama 4. gardijske brigade, odnosno sa snagama zbornog područja Split, a sa postrojbama zbornog područja Gospić u Udbini i navečer u Donjem Lapcu. Znači, specijalna policija je bila brža od vojske, jer specijalci su bili lako naoružani sa lakim vozilima, nisu imali teško naoružanje, oklop, tako da su se vrlo brzo kretali, bili su dobro trenirani i uglavnom ispalo da su trčali s obzirom na tempo napredovanja. Do večeri, dakle, 7. kolovoza, specijalna policija izbila na granicu, državnu granicu Republike Hrvatske kod Kulen Vakufa. Tu su zauzeli povoljne položaje. Još 9. kolovoza specijalna policija je predala nadzor granice Hrvatskoj vojsci, pričuvnim postrojbama domobranskim postrojbama i tada su specijalci povučeni na duži zasluženi odmor. I evo za kraj, svoj dio zadaće u Oluji specijalna policija je obavila u potpunosti. Znamo da je prvog dana bilo problema recimo tamo oko Petrinje, a to govori da je bilo najvažnije držati dominantne kvote koje su nadesirale srpske položaje. Naravno da je bilo teško, ali bilo je puno lakše nego napadati iz nizine dobro utvrđene srpske položaje. Specijalci su prehodali otprilike oko 150 km, oslobodili su više gradova, naselja na okupiranom području, praktički cijeli južni dio Ličko-senjske županije i gore Zadarske županije. Sve su nosili sa sobom, sve su nosili na leđima, su opremu, svo naoružanje. Logistika često nije mogla pratiti njihov tempo, tako da su specijalci znali ostati bez vode. Snalazili su na razne načine, neki su se onda razboljeli jer su bili nedezinficirani vodi i tako dalje. Međutim, upravo zahvaljujući iskustvu Velebita su izdržali, bilo je vruće, znamo da je bio kolovoz, bilo je jako vruće. Međutim, uspjeli su u iznimno teškim uvjetima. Specijalna policija je u provedbi Oluje imala ukupno 6 poginulih, 48 ranjenih, evo i 30 odliježenih. Dakle, to su ljudi koji su se ozlijedili na ovom teškom kamenjaru Velebita, koji su dobili sunčanicu, koji su patili od dehidracije i tako dalje. I dva su nestala specijalca. To više gospodin generali možda znaju bolje od mene što se s njima dogodilo. I evo, živi su, razmijenjeni su, mislim da se radilo vezistima, tako? Da, zabunom su nastavili dalje i ušli su među srpske postrojbe u povlačenju i ovi su im, mislim da se radilo vozilo veze, tako? I sa Jancem su nam otišli. Eto, dobro, bitno da su živi, i zdravi, tako su razmijenjeni. Ne znam, ima li kakvih pitanja, ne znam, predviđeno da imamo pitanja? Je, to je predviđeno, onda kasnije, ali malo kasnije. Dobro, hvala na pozornosti. Hvala lijepo. Evo, hvala vam lijepa. Mi smo još ostali dužni pozdraviti generala Josipa Stojkovića, drago nam je da ste vi s nama. Ali i gospodina Franju Družaka, jednog od ratnih zapovjednika ove operacije. Svi smatrajte se, evo zaista vidim da je tu jako puno ljudi koji su zainteresirani za ovu temu. Mi ćemo nastaviti i dalje i to govorom gospodina generala Mladena Markača koji će nam također reći nešto o ovoj jedinici. A tek nakon toga ćemo imati raspravu. Evo izvolite gospodine. Evo, časni skupe, hvala domaćinima koji su me pozvali da budem prisutan na ovom korisnom izlaganju, a svi skupa imali smo cilj da se okupimo, da zanovimo sjećanje na Domovinski rat, da obnovimo sjećanje na ljude koji su bili s nama, koji više nema u našim redovima
i mi se njih moramo sjećati. Ako se ne bi sjećali njih i njihovih djela, onda bi zaboravili svoju povijest u kojom je stvarala nova Demokratska Republika Hrvatska. Naravno, roditeljima moram reći, dragi roditelji, mi znamo da vi najviše trpite, da vam mi ne možemo to trpljenje uzeti, ali možemo reći, evo mi smo uz vas, pa da lakše podijelimo tu bol koju vi toliko godina nosite. I zato moramo tim roditeljima od srca reći hvala, jer ste žrtvovali svoje najmilije. Sada kad počnemo razgovarati malo ozbiljnije, ja bi se okrenuo na nekoliko tema, a ne bi išao na teme operacija o kojima su kolege govorili, nego poneke objasniti malo pobliže. Prvo, govorili su i kolege kojima zahvaljujem, to su naše nove nade, povjesničari koji se istinski bave Domovinskom ratu. Žao mi je što oni nemaju pristup dokumentaciji. I mi nismo imali pristup dokumentaciji kad su nas optužili za ratne zločine. Kao što znate, nepravedno. Zašto? Hrvatska nije sredila svoje arhive. Samo u policiji imate 5-6 arhiva. To je krim policija, specijalna policija, SZUP. I vi ne možete, to nigdje nije na jednom mjestu, jer svaki ima to svoje i nije sređeno. Pogotovo vojska nije imala dugo sređenu arhivu, da bi to bilo po godinama, kao što kaže kolega, našao jedan dokument. A što mislite koliko smo mi angažirali ljudi koji su radili na našoj obrani? Angažirali pravni fakultet koji je napravio za 600.000 maraka u to vrijeme našu obranu. Gotovina je dobio 24, na temelju te obrane ja 18 godina. Su radili marke. Onda smo shvatili da naše pravo u stvari nije na pravu međunarodnog prava ili svjetski poznatih veličina kao što su Englezi i američki vojni odvjetnici. Kad su se oni angažirali, kad su njihove zemlje dale pristanak, a kad su Englezi olabavili da nisu oni glavni vođe, nego su Amerikanci preuzeli, onda znate, od tolikih kazni mi smo oslobođeni. Što sam te sad htio reći? Gledajte, kada su mene sudili, onda su me osudili za policiju. Da je policija činila zločin. I specijalna i temeljna čitava organizacija. 2 puta tu optužnicu nisu mogli potvrditi ni dokazati. To je palo na sud. Onda su uzeli jednostavni postupak i rekli, ti po istim točkama odgovaraš kao i Gotovina. Ti ste oružana sila i odgovarali smo po istim točkama. I sad kad zamislite kada je bilo zadnje suđenje i čitaju za Gotovinu tamo ti 11 točki, oslobođen, pa ti dođeš na red, pa misliš pa valjda ja budem nešto, pa onda dođe 7. točka, misliš pa neće valjda u 8. Pa onda dođe do 10. i ne možeš shvatiti da smo mi u stvari slobodni građani Republike Hrvatske, da smo časno, ali i dostojanstveno obranili čast Republike Hrvatske koja je bila osuđena da je stvorena na ratnom zločinu. I sad, kada nam je to cijeli svijet priznao, mi ponovo tvrdimo bilo je zločina, bilo je ovoga. Sud je dokazivao, mogao je dokazati što god je htio, mogao nas se suditi, jel tako? Ali odlučio je da nismo krivi gledajući naše dokumente koji nisu sređeni. Još uvijek imate, samo da je jedan primjer, a to je kad su nas optužili, mene Gotovinu, Čermaka, da moramo ići u DNK, nastala je panika, topnički dnevnici. Svi se sjećate toga. Dokumentacija. Nitko nije ništa planirao, niko nikoga nije vodio i niko nije imao nikakve informacije. Danas svi su sve vodili, svi su sve planirali, tako? Kako se mijenja razmišljanje. Međutim, kad govorimo o domoljublju, ovdje je Rago što lijepo rekao, to je pod vodstvom instituta za povijest i naravno njihove doktorske organizacije mladih doktora, oni stvarno ispituju povijest, istinitu povijest Domovinskog rata. Međutim, ona sa populističkim pristupom današnjih, pogotovo političara, koji nam nanose svojim neistinim iskazima po novinama veliku štetu i
rade nam sakatu povijest. Povijest kakva nije bila, želeći sebe ugurati u taj prostor i veličati više od onoga što je bilo. Međutim, država nije našla za shodno da nađe nekakvu organizaciju, kao što su i mladi doktori, pa da sve skupimo na jednu hrpu i da konačno napravimo povijest s kojim se svi možemo ponositi. Pobjedili smo na Haškom tribunalu cijeli svijet, jel tako? Pa zašto ne bi bili ponosni i ponosno rekli kad nam dolaze turisti iz svih zemalja, mi Hrvati imali smo časni domovinski rat i na časti stvorili Republiku Hrvatsku. A što kad kažemo čast? Da je neko častan? Na temelju čega? Na temelju svojih djela. A ja sad ću reći da je postrojba Karlovačka specijalna jedinica časna jedinica. Jer to dokazuje djela. Dragi prijatelji, čast Hrvatskoj vojsci. Ali mi smo specijalna policija, njihova mama i tata. Ja bih volio da koliko je vas, jer generala je najmanje 3 puta više danas u Hrvatskoj. Volio bih da svi sjednu i da počnemo razgovarati o 90. i 91. godini. I da to jedno za svagda očistimo. Zašto? Zato što oni neće pisati 90. 91. Jer su to ovi zakašnjeli došljaci koji su došli iz JNA, došli malo kasnije. Pa onda povijest od tog vremena je poznatija, a ona prije toga jer je to policija nije poznatija. A policija u svojim redovima nije našla za shodno da konačno veli što je ona radila u Domovinskom ratu. Pa dobro, normalno da mi na Policijskoj akademiji gdje stvaramo mladi kadar policijski, da bude osviješten nacionalno, nismo imali nijedan okrugli stol, nismo imali nijedan znanstveni skup. Gdje bi govorili policija u Domovinskom ratu? Pa naravno, sami smo se isključili iz toga. Pa kad su došle optužnice, onda je vojska rekla, dobro, kad vi u tome nećete sudjelovati, ministar nije htio čuti za to da smo mi u nečemu sudjelovali, vojska je rekla, onda mi preuzmemo cijelu odgovornost, a vi se malo maknite s tog prostora. I od tog počinje u stvari zatamljivanje časti, poštenja, dostojanstva i specijalne policije i policije. Zašto? 1991. godine, koja je bitna za ovu postrojbu, ona je djelovala uglavnom na području Karlovca i na ovom širokom prostoru o kome je gospodin doktor govorio. Ali to su bile lokalne više zadaće. Tek pod kraj je dobila glavnu zadaću da ide prvu akciju Trokut, pa onda Dubrovnik i onda cijeli rat na terenu. Što je tu specifično? To što je ta jedinica imala dovoljno ratnih problema na svom prostoru, a išla je tamo gdje je trebalo. Ginuli su dečki za područja, niti gdje su rođeni, niti za koji su vezani. To je veličina ljudi. Kad su rekli, borimo se za Hrvatsku, ne borimo se za svoj komadić zemlje. I što se dogodilo? Na početku, kada se policija odlučivala oko ovih jedinica, posebne jedinice, to vam je slično kad gledate i razvoj Hrvatske vojske. 1991. Hrvatska vojska nije još bila jaka i Hrvatska vojska još nije imala snage kojima bi djelovala. Policija je radila dvostruku zadaću. Jedno je javni red i mir, drugo napadi su počeli trajati, smo se povlačili, branili policijskom oružjem koliko smo se znali i onda se odlučila policija da kaže ovako, moramo napraviti u policiji nekakve posebne jedinice koje budu malo sastavljene od mladih dečki, jako fizički sposobni i nemamo dovoljno oružja, ali dajmo njima najbolje oružje. I njih ćemo tjerati u te ofanzivne akcije više vojnog karaktera i uspostave javnog reda i mira, jer će biti malo sposobniji, imat će više obuke. Od tu je počelo sve. I onda smo počeli to raditi po svim policijskim upravama, jer je to teren tako nalagao. I tada smo došli do 1993. godine na Velebitu, to moram posebno istaći, o čemu je isto doktor govorio, da smo mi prvi napravili, da smo nazvali jedan termin
skupne snage specijalne policije. Znači skupi snage s terena za akciju, da li je potrebno 600, 500, 300 ljudi, nije bitno iz koje policijske uprave. I to smo mi nazvali skupne snage, da bi vojska to posle rata ulaskom u NATO nazvala namjenske snage. Ili združenje. Znači mi smo bili prvena čak i u tom vojnom dijelu, iako smo to napravili, ali nismo znali da to Amerikanci unaprijed imaju tako napravljeno. Ono što je najvažnije, tu smo mi obuku za te dečke iz čitave Hrvatske napravili na taj način na Malom Lošinju, da je do zadnjeg zapovjednika, to je zamjenik vođe grupe, 4 čovjeka su u toj grupi 5, svi su prošli obuku. I kada je trebalo zapovjedati, onda nije bitno da li će to biti zapovjednik iz Karlovca, iz Koprivnice, iz Zagreba ili iz Vinkovaca. Jer su svi imali povjerenje u sebe, stalno su se družili i bili su pod stresom toga da moramo biti bolji, da moramo zaštititi svoje živote. Nije isto obuka kada vam prijeti smrt ili obuka kad mi to online slušamo. Sada odnos Tuđmana i MUP-a. Franjo Tuđman je imao povjerenje u policiju. Ali vi znate da je iz policije u to vrijeme, da je prvo otišao jako puno policije i ona je ostala sakata, bez kadra. Morali smo brzo stvarati novi kadar i to od ljudi koji nikad nisu bili u policiji. Jedan dio kadra je ostao, to smo zvali ono koji je bio profesionalni, jer su to dečki koji su 4 godine išli u akademiju, radili svoj posao dugo godina, a drugo su oni koji su došli iz civilstva. Ovi koji su došli iz civilstva, koji su trebali ubrzanu obuku, oni bili su majstori svih struka. I to je oplemenilo specijalnu policiju. Kako? Ulaskom u Velebit. Bivša JNA je imala 120 u Delnicama obučenih specijalanta koji su se trebali boriti u planinskim uvjetima. Imali su za to opremu, ali 120. A mi smo u Velebit ušli sa 700. Pa to niko nije od ovih vojnih analitičara mogao zamisliti, vojnih stručnjaka, da ćemo to napraviti. Ali ušli ste na što? Na kamen. Trebalo napraviti nekakve kuće i dobro su došli ovi koji su došli iz civilstva. Jer su bili majstori pa su više znali od ovih koji su policijsku struku završili. Onda dobili smo ljude koji su znali kuhati. Sad je to smiješno. I onda što je najvažnije, dobili smo vodiče konja. Mi smo se svi smijali. Pazi, iz Like smo pokupili sve konje, mule, magarce i naravno kad je snijeg, to je smiješno, ali ti ne možeš na Velebit nositi ništa. Konji bar mogu. A kad je preveliki snijeg, onda su tu samo helikopteri. Sad je tu nastao posebni problem helikoptera. Imate vrh Velebita, mi smo zauzeli taj vrh Velebita i kontrolirali smo najveći dio i druge strane Velebita. Ali su Srbi imali naoružanje kojim su mogli rušiti naše helikoptere i naši helikopteri nisu mogli letjeti po vrhovima Velebita. Jer bi ovi rušili. Nego su morali s druge strane, s naše južne strane, da bi mogli dovoziti logistiku. I tako smo vam mi, a ja sam svjedok, došao u Karlovačku jedinicu na Opaljenik, u šumi, gola šuma, šatorsko krilo, snijeg zapadao šatorsko krilo, a oni svi ispod tih krila dan i noć i tako 15 dana za redom. Evo, vi ste svjedoci, pa možete potvrditi da li je to istina. Kad dođeš tamo, kad si vidio te dečke, nisi mogao vjerovati koliko vjere ima. A što, vjerovali se da ćemo dobiti novu državu. I svi su bili za tu državu. Predsjednik je bio neosporivi vođa u tom trenutku. I on nas je vodio. Svi smo krenuli za njegovu viziju. I bitno je bilo hoćemo li ostvariti. Mi smo, hvala Bogu, tu viziju predsjednika ostvarili. Danas imamo samostalnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Osim toga, specijalci su u početku bili policajci koji su radili na 2 radna mjesta. Jedno je zahtijevalo uspostavu javnog reda i mira, i vi to znate, da su to bile utakmice, da je to bio nacionalni ispadi, a drugo je bilo da smo se morali prilagoditi vojnom naoružanju kojima gotovo mi ništa nismo znali. Oni koji su došli iz JNA, oni su to znali i ušli u naše redove, pa su nas polako počeli obučavati i mi smo onda
u tu policijsku obuku koja je bila u početku 70%, nastala je vojna obuka 70%. I na taj način smo se ubrzano osposobljavali, a svaki dan smo bili u praksi. Ta praksa je pomagala da mi u stvari radimo jedan ustroj nove specijalne policije i napravili smo takav ustroj skupnih snaga, koji i danas i bilo kad se može koristiti. A u ratu je bio nadasve učinkovit. I kad su došli časnici američki kod nas, bili su i u vašoj karlovačkoj postrojbi, i kad je vidio, vi ste prepisali naš postroj. Ja nisam ni znao ovoga kako on je postrojima, većina nas. Ali vidite, nas je praksa natjerala da napravimo jedan učinkovit sustav. I onda je nastala borba. Nastala je borba sa Hrvatskom vojskom. Kako sam ja bio jedini general, koji je bio general i Hrvatske vojske i Hrvatske policije. I imao sam u ime MUP-a jedino ovlast da surađujem sa načelnikom glavnog stožera Hrvatske vojske. Samo da pridodam ono što neće priznati ponovo vojska, general Bobetko je bio 7 mjeseci moj savjetnik u antiterorističkoj jedinici. I onda, kad smo otišli kod predsjednika Tuđmana, kad ga on pozvao i rekao da preuzima od Tusa zapovjedništvo glavnog stožera Hrvatske vojske, onda je rekao prvo Franjo, veli, Janko, jel ti vidiš što on tebi radi u novinama? Govori za Tusa. Kaže Janko, Franjo, to nije ništa. Sad ćeš ti vidjeti što ću ja o njemu reći u novinama. Kaže Franjo, imate transkript. Ne, Janko, nećeš ti ništa reći. 3 put sam ga zvao da dođe u Hrvatsku vojsku, nije htio doći, htio je biti budući Kadijević, pa kad je sve propalo da se sam prijavio. To je istina. I sada, kad vi pogledate kad su došli prvi činovi u Hrvatsku vojsku, dragi prijatelji. Kraj 92. a u prvom mjesecu došla uredba i zakonom riješeno. I sad se postavlja čovjek pitanje, čiji je Špegelj general? Čiji je general? Pa Hrvatska je JNA. Ali on se odmah od početka zvao da je general. I tu je tom uredbom je došlo do velike nepravde prema našim djelatnicima. Ne samo specijalne policije, nego i novostvorene vojske. Zato što su oni koji su došli, da ne blatim sve ljude koji su došli iz JNA. Ja sam isto u postrojbama imao ljude koji su došli školovani u JNA i jako su pomogli tijekom Domovinskog rata. Ali oni koji su došli, oni su odmah dobili visoke činove. Generala, a što smo mi dobili? Pukovnici, satnici, zapovjednici voda. I tu je nastala razlika. I ta razlika je ostala onda u glavnom stožeru i dalje, jer su oni brže napredovali. Dok bi mi stigli, nije bilo govora. Međutim, kad pogledate operacije Hrvatske vojske, govorimo o operacijama, ne o akcijama taktičkog nivoa, nego o operacijama. Sve smo to vodili mi koji nismo bili profesionalni vojnici. Pridružio se Stikletić, general, ali on nikad nije vodio nekakvu veliku operaciju direktno, nego tek kasnije uključivan tamo gdje je trebao. Pogledajte Korabea, nesretan slučaj, nažalost. General Morac. Znači, svi ti dečki su stasali iz naroda. Bili su nacionalno osviješteni. I onda nije čudo što... General Kruljac. Dobro, i kad kaže doktor Raguš, pa Karlovačka jedinica je bila nacionalno osviještena. U to vrijeme nisu ba htjeli biti svi nacionalno osviješteni. Sjetite se, nisu sve htjeli ići u specijalnu policiju. U policiji je bilo puno plavaca, ali nisu htjeli. A za uzvrat rečeno, osnutkom ove jedinice 10% Srba je bilo u toj jedinici. Kod prvog zapovjednika. A imali smo i muslimane u jedinici. Imali smo Čehe. Sve smo imali u tim jedinicama. Ali su se svi borili za Hrvatsku. I zato danas kad govorimo o toj prošlosti i sadašnjosti, trebamo se ipak tih ljudi sjetiti da se i drugi borili za Hrvatsku, te naše manjine koji su priznali Hrvatsku kao svoju domovinu. I svaka im čast. Na Velebitu, to je posebna priča. Osim ovoga što su doktori govorili, treba sagledavati ovako.
policija je vidjela. Policija je imala čitav tijek Domovinskog rata, jedan stožer. Sve informacije iz svih županija i gradova išle su, sigurnosne informacije, išle su u taj stožer i taj stožer je radio jedan materijal pismeni koji je išao predsjedniku Tuđmanu direktno i premijeru. I ti materijali postoje. Ti materijali su oni materijali koji su bili kod predsjednika, što predsjednik Mesić nije dao da se koriste, ali druge materijale izručio u Den Haag. I što se sad dogodilo? I to je veliki problem o kojem niko ne želi govoriti. Bolje da ni ja ne govorim. Zašto? Vi ste bilježili u svakom gradu koliko je granata palo, koja je ranjen, koja je kuća zapaljena, koja je kuća srušena, sve to ima na papiru. Kad smo usporedili ono koje danas imamo i ono koje je bilo u tom papiru, nema veze jedno drugo. A povijest moraš imati. E sad, ko je taj pravednik koji bude napravio za nas pravu povijest, da svi mi priznamo i da naša djeca, naš branitelj, mogu konačno reći s ponosom. Moj tata bio hrvatski branitelj. Zašto se mi toga bojimo u školi reći? Pa smo mi pobjednici. Mi pišemo povijest. Povijest uvijek piše onaj ko je pobjednik na svoj način, kako mu to odgovara. A mi se stalno vraćamo u nekakvu sadašnjosti, obraćamo se i svetimo se prošlosti. To nas samo šteti u budućnosti. Dragi prijatelji, pogledajte novine naše. One su svojim izričajem sve pune mržnje. Ta mržnja rastvara naše društvo. Podjeljuje. A povijest nam je lijepo rekla, nemojte se dijeliti. A mi se baš sad dijelimo. Sad kad imamo slobodu, sad kad imamo zemlju u kojoj možemo normalno raditi i toj zemlji trebamo sigurnost. I ta sigurnost po nacionalnoj sigurnosti daje nam policija. Da nema te sigurnosti, kako bi mi radili? Mali, gledajte koji je apsurd te nacionalne sigurnosti. Ja sam bio predsjednik Vijeća za domovinsku sigurnost kod predsjednice Kolinde i onda imate ovako. Imate 10-12 tisuća vojnika koji imaju puške, koji pješaci budu branili Republiku Hrvatsku. Imate 10 tisuća policajaca, AKU, i onda imate, i oni brane prvi nalet na Hrvatsku. Onda imate 80 tisuća lovaca koji imaju po 2 puške i oni nisu nigdje obuhvaćeni. Koja je tu logika te nacionalne sigurnosti? Mi imamo na papiru, ali ju ne provodimo. A znate zašto ju ne provodimo? Imate nacionalna sigurnost, na papiru govori kojim pravcima Hrvatska republika ide u smjeru sigurnosti. Onda imate zakon o nacionalnoj sigurnosti koja govori da resori moraju surađivati da bi to išlo u piramidu. A da bi to radili, moramo promijeniti zakonsku regulativu i podzakonske akte da bi ti resori mogli surađivati. Pogledajte Petrinju. Jesmo surađivali kao resori? Nastao je kaos. Pogledajte poplavu poslije toga. Isto, kaos. Zašto? Zato što to nismo do kraja riješili. I to ostaje pred nama da mijenjamo zakonsku regulativu, a presporo se mijenja i da mijenjamo podzakonske akte, da bi mogli surađivati, da bi bili u tim elementarnim nepogodama dobro pripremljeni. Sad kad pogledamo prinos specijalne policije u cijelosti, ja to ne moram govoriti, mogu bi vam prikazati dokumenat koji šalje na zborno područje za vrijeme suđenja NATO zapovjednik i pita otvoreno Gotovinu da su sve analizirali hrvatske snage koje su sudjelovali u Oluji, osim onih zelenih koji su bili na vrhu Velebita. O tome su danas govorili kad smo se morali povući na početne položaje u Velebitu. I tu su bile velike borbe, ali sreće da se UNPROFOR u to vrijeme nije usudio biti na vrtu zajedno s nama. Jer smo mi bili nekakva opasnost i strah od nas. Pa smo onda mi dalje nastavili dominaciju, ali smo se morali malo pomaknuti. I to nam je koristilo za vrijeme rata. Ali ta crta koju smo mi uzeli je 100 km od Gospića pa sve dole do Obrovca. I sada, kad malo pogledate, mi smo bili brana, ne samo kao što kaže doktor, da ne bi neprijatelj na drugu stranu zauzeo cestu, pa onda više nema komunikacije, ili da ne zauzme cestu Gospić i Karlobag.
jer onda mi nemamo više pristup tom dijelu. Ali smo mi u ratu imali dvostruku zadaću. Prvo je bila Maslenica. Vrh Velebita bio je naš i mi smo branili bok Hrvatskoj vojsci koja je ispod Velebita napadala. A i nismo napredovali. Ali je naš problem bio što se nismo smjeli ukliniti, jer s ove strane su bili neprijatelji, s donje strane naša vojska koja nije dovoljno brzo napredovala. Ali smo ostvarili puni rezultat na Velebitu, u uvjetima kojima nikome ne bi poželio. Kad ostanete 3 dana bez jela, bez hrane, bez vode, a 1,5 metar, 2 snijega. Onda možete misliti i spavate pod čatorom. Prvi dan oluje spavaš pod bupom, da bi drugi dan u 6 sati se dignuo i idemo napadnu operaciju prema Gračacu. Tu čestitam Karlovačkoj jedinici, koja je bila među prvima u ulasku u Gračicu. To su stvarno bile borbe. To nije bila za frkanci. Tu smo zapljenili ogromnu količinu oružja. I sada imamo jedan slučaj, ja se tu javio za raspravu, general Mareković, ovdje je svjedok, general, gdje je naša, odnosno vaša postrojba, to su ovi dečki koji su iz Saborskoga, 120 njih, bili dodijeljeni od Ličke i Jasenice prodor nadalje. To je bila značajna snaga, specijalci sposobniji od ostalih. Nikola Turkalj. Tako je, i Nikola Turkalj je tu u krajnjem slučaju. Zarobili su tenkove i sve. I kad se piše o toj operaciji i tom dijelu, njih nema ništa. Nema ih. A ono što je još gore od toga, sada vam je pred 2 godine Hrvatska vojska, kao ako čitate i gledate operacije, onda se kaže ovako, 1., 2., 3., 4., 5. brigada, koje su u krajnjem slučaju mahom nastale od nas. To su aktivne brigade, pričuvne brigade, pristožerne brigade, a gdje smo mi? Nigdje. Jednostavno se ne spominje, mi nismo bili u ratu. Je to pošteno? Nije. Ruše granu na kojoj sjede i sjećamo se od stava. Sad vas pitam drugo, pa nekad su bar ti pričuvni generali, koliko ih god ima i nas aktivni, bili pozvani da dođu u stožer kad su obilježavanje najvećih datuma hrvatske povijesti, da popijemo kavu sa ostalim mladim generalima koji su došli na dužnost. Vas niko niše ne zove, kao da više ne postojete u ovoj zemlji. A pogotovo MUP-ovci. Zašto? MUP jednostavno sam ne želi, jer većina i nije sudjelovala u Domovinskom ratu, osim u nekim akcijama. A u operacijama je uglavnom bila specijalna policija. I nije im to interes gdje se ne mogu veličati. I sad tu nastaje jedan veliki problem, kad se mi ne poštujemo, zašto bi nas onda vojska poštivala? Načelnik glavnog stožera stvarao je tu, stvarao je ovaj, a bili smo trojica koji smo stvarali. On neće reći da je MUP stvarao stožer za načelnika stožera. Červenka, Bobetka. Da, evo sad vam je primjer generala Bobetko. Nekad nam je to bio uzor. Jedini general koji je pod hrvatskom zastavom izborio pobjede na hrvatskom tlu. I mi smo ga zaboravili. Sjetite se kako je general bio slavljen u akcijama. Gdje je danas general? Ko o tome priča? Njegovu ulogu su preuzeli oni koji su bili njemu počinjeni. Došao je general Červenko, umro general Červenko, više niko ne spominje. I tako svi oni koji su se srčano, dušom, domoljubno borili za Republiku Hrvatsku, ostaju po strani. I zato je preporuka postrojbi. Morate sami sebe veličati, morate dokazivati istinu, a istinu su povjesničari utvrdili i reći, evo to smo mi. Koja je brigada jedinica imala teži put od nas? Ravnopravni smo, je li tako? I nije pošteno jer smo u Oluji bili suborci, vodili zajedno operaciju, da onda bude vojska. A gdje smo mi? Nas ne. I sad kad slušate, tu su bile, dolaze na naše obljetnice, uzmimo Knin. Dolaze političari, branitelji ne mogu ni doći na stadion, to sami znate. I sad se postavlja pitanje, ko slavi tu operaciju? Nas pozovu, smo marionete, tam sjedeš u 5. red i slušaš
politiku koja nema veze s operacijom Oluja, nego govore o nekakvim stvarima koje se nas ne tiču. Pa valjda mi moramo slaviti. I zato bi se trebali založiti u društvu da Domovinski rat ne da dobije neke povlastice, nego da to bude istina i na temelju te istine da se ta istina poštuje u domu. Pa ko krši to, mora nešto i odgovarati. A novine su pune zločesti riječi i mržnje. Mržnje koja nas dijeli i samo nam krade budućnost. A političar, bez obzira što ovdje ima, evo Željko, Ja sam tak, priučen. to, pa političari, neću reći škačno, to je preteško, sakatog morala, ostavljaju duhovnu pustoš među narodom i ti se prvi ispravi. Pravo. Ako treba, Ja branim. Željac, ako treba ideš kod našeg svećenika, da ti ispovijedi. Bar dva bi trebala za mene. Zeko će ga srediti. Zeko moje ruke. Ja imam povlasticu kod njega. Preko mita. Gledajte, predsjednik Tuđman je bio jedini čovjek koji je Hrvat i one koji osjećaju Hrvatsku državu u svom srcu mogao skupiti na jednu hrpu. Koji je mogao ostvariti s nama sve ciljeve jer smo stajali iza njega. Zašto danas, postavlja se pitanje, ne možemo spojiti glave skupa? Zašto ne možemo ostvariti te ciljeve za boljitak čitavog našeg naroda? Nije pošteno da se prema braniteljima policija odnosi na jedan način, ona premetačina, ne znam, odakle si pušku nabavio, treba ipak biti u tom segmentu malo tolerantni. To su već sve stariji ljudi, to je njihova uspomena i trebalo bi naći neku razumnu mjeru za takve postupke. Međutim, Hrvatska mora i dalje živjeti, mi smo Hrvatsku stvorili kao branitelji, pustili smo političarima, ljudima koji to hoće raditi i voditi i zato možemo reći, Hrvatsko moja, sretna bila, neka te vode pošteni, dobri ljudi. Onda budemo mogli uživati. I zato ostaje na političarima da eventualno isprave ove loše nakane i da se vrate onom prvom naumu predsjednika države pa da imamo državu kako smo svi željeli, za koju smo mi, branitelji, išli u rat. Hvala domaćinu koji nam je ovo organizirao. Počašćen sam da sam sudjelovao, iako sam možda izrekao i teških riječi. Ja se vama ispričavam na tome. Ispričavam se na tome zato što kada želim definirati što je to domoljublje, onda je to nesebična odanost Republici Hrvatskoj i svom narodu. Onda je to poštivanje povijesnih činjenica i povijesti. Onda je to stavljanje osobnih interesa u drugi plan naspram onih nacionalnih. I zato moramo poštivati svoju državu koju smo stvorili, krvlju platili i moramo na nju biti ponosni. Ali vi nikome ne možete reći da mora biti ponosan ako to ne želi. Onaj koji ne želi, ne želi. Ali većina nas je išla u rat, krvarili smo za tu državu i onda ju mi bar moramo poštivati. I zato, evo, neka vas sve čuva. Neka nas sve čuva. Dragi Bog, kako bismo mi mogli čuvati Republiku Hrvatsku. Hvala vam. Generale, za ovaj, oprostite, tako nadahnut govor, ja mislim da ste zaslužili jednu Rafanu Bajbu. Hvala generalu. Evo, general Stojković je još zamolio kratko za riječ. Imate li još malo snage, imate to? Imamo, za tebe još sat vremena. Mislio sam da sam dovoljno pametan, međutim sad baš nisam tako jako pametan, jer javiti se za riječ poslije mog prijatelja generala Markača i reći nešto interesantno, pametno, jako teško. Ali ja ću riskirati ovaj puta. Javio sam se za riječ iz tog razloga što sam od 1991. godine pa do kraja rata
bio u kontaktu i surađivao sa pripadnicima Groma, specijalne policije, čiji danas dan ovdje slavimo. Bila mi je čast, bilo mi je zadovoljstvo raditi, surađivati sa njima, a ono što ja mislim o specijalcima, oni to jako dobro znaju, u svim prigodama, kad ja kao general Hrvatske vojske govorim o vojsci, uvijek sam rekao da je nastala od policije, da je specijalna policija zajedno sa ostalim postrojbama Hrvatske vojske oslobodila ovu našu domovinu bez ikakve gradacije koje je dao više ili manje. Kaže predsjednik vaše udruge, bilo nas je 191, sam dobro zapamtio, tako, 8. Da. Pa koliko nas je bilo u ratu? Jer mislite da nas je bilo 525.000? 90. godina. U Hrvatskoj je bilo 2000 ljudi pod naoružanjem. I to 2000 policajaca sa pištoljom i kako gdje koja pušnica. I ono što Amerikanci s kojima sam puno surađivao, radio, zovu miracle ili to čudo. Pa kako je to moguće da u jednoj zemlji za 4 godine izrastu takve oružane snage da za 4 godine pobjede u Domovinskom ratu sa 300, 250, 300 tisuća ovako obučenih ljudi i boraca. To je čudo. To je čudo iza koga je stajalo ovo o čemu je moj prijatelj Mladen govorio. I domoljublje, i patriotizam, i spremnost na žrtvu, i ta želja da imamo svoju samostalnu i suverenu državu. I ono što on kaže, ako ja ovaj govorim, mi smo pobjednici u Domovinskom ratu. Mene često pitaju o ovim aktualnim situacijama, pa rekao je ovaj iz Srbije, ovo rekao je ono, rekao i moram lijepo, ko je izgubio ima pravo da se žali. Sad se Hajduk opet žali na suce i na VAR. Tak se i Srbi žale da su izgubili. Izgubili su sve ratove koje su počeli na ovim prostorima. I sada knjavče svaki dan oko toga, sad više ne Hrvati, nego vas ceo svet je protiv njih. Zamislite, kad si u birti, kad ti jedan kaže da si pijan, a možda te ne voli to, kad ti 10 kaže da si pijan, odi doma, fakat jesi. Oni sad plaću svi mrze, a posebno Hrvati. Ne, mi smo se istigli iznad toga. Mi smo vas pobjedili, imamo svoju državu i ne padajmo u zamku da idemo sa njima raspravljati i u pričama s kojima oni liječe svoje frustracije. 2000 ljudi 91. i 90. 200 je ovo na kraju rata. Već od te 91. godine u mojoj 137. brigadi u kojoj sam počeo svoj ratni put, a bio sam i u Tigrovima i u Gromovima i zapovjednik 1. korpusa u Zagrebu i 4. u Splitu i pomoćnik načelnika glavnog stožera. Prvi s kojim sam surađivao je bila vod vojne policije Groma koji je bio smješten u đačkom domu Dugarese gdje je bilo moje zapovjedništvo. Nikad neću zaboraviti Zdenka i njegove ekipe dođu od meni, veli pukovniče, idemo gore na Velebit, a ja sam tada dobio neke PKT, jel bi nam mogao posuditi jedan ili dva. Zdenko, kakva posudba? U skladište, evo ti što ti treba, ideš se tuć, nosi. Što je god trebalo meni, ako mi je nešto trebalo, obratio sam se dječkima iz specijalne policije, prije pukovniče, posle generale, može isti čas. Zašto? Jer smo bili na istoj zadaći. Ono zašto sam se javio za riječ je sljedeće. Gospoda to sigurno znaju, ali ne ih krivim jer nisu to mogli dovoljno elaborirati u ovom dijelu. Uvijek kad pričamo o Domovinskom ratu, onda govorimo Knin, pa ovih to sve skupa. Dečki moji, da, Knin je samo jedna od točki, u ovom slučaju stožerna točka u Domovinskom ratu. U Domovinskom ratu mi smo vodili praktički 2 tada strateške operacije. Oluju na ovom prostoru za oslobođenje zemlje, a gardijske brigade i specijalne policije na istoku su radile operaciju Zid, koja je imala za zadaću, ako bi Srbi napravili udar za vrijeme dok mi ovdje potiskamo, da praktički Srbi mogu biti zaustavljeni. Tako da su mi prva gardijska brigada imali sljedeću zadaću, da dođemo do Plitvica, tu prelazimo u pričuvu glavnog stožera, jako se zakuha na istoku,
da se kompletna brigada prebacuje na istok. Sad vidite zašto oni kažu i ovo što je Mladen puno pričao, što njima nije jasno. Oni imaju sve propisano kroz schedule, kroz pravilnike tako. I onda on čita i radi po napisanom pravilima. Mi smo imali intuiciju, mi smo praktički, jedna se nužda tjerala u zavisno od situacije, radili neke stvari za koje sam ja poslije čitao, pa na primjer Sun Tzu kaže da je temeljno u ratu tako manevar. I prikrivanje snage i obmana. Što smo mi radili 1991. godine? 1991. godine u 7. mjesecu ja dobim zadaću, već sam bio 15.7. kod Birka u Gospiću, da napravimo zapovjed tako za Oluju, jako načelnik stožera sa stožerom. Niko nije praktički to smio i moglo znati to. I kaže meni načelnik glavnog stožera, Joža, svaki dan iz vojarne u Karlovcu izađi van sa 2 Webera, sa 3 haubice, propele se prema Ogulinu, ali po noći se vrati negdje da ne ideš kroz Karlovac. Pošto sam ja tu domaći dečko, ne? Mi smo znali kućemo gore okrenuti i doći natrag u vodu da ne znam. Zašto? Ma ova braća naša koja su tu ostala, pa su brojali sve što se dešava i kad su javljali preko, onda je ispalo da je u zadnjih 8 dana 100 VBR-ova i 500 topova prošlo gore u Ogulini da će se izvršiti napad na Slunjski poligon. A Slunjski poligon nije bilo bitno jer je Mile Novaković 2-3 mjeseca prije toga tu oformio svoje snage za prvu intervenciju koje su mu trebali biti da može intervenirati na bilo kom pravcu i imali su onu čuvenu svoju, jel tako, mimohod sa tim snagama. Onda smo tenkove dopeljali iz Jaske u selo Čakovaca, tako gore kod Josipdoma. Onda svaki dan pali tenkove. Što smo išli fingirati? Da ćemo napast na te snage ispod vinogradišta Novakovog mosta na Slunjski poligon. Novaković je tu zgrupirao svoje snage, mi smo ovdje norili, sve se okretalo prema tu. Samo je nas nekoliko znalo 2 dana prije da se preko noći sve te snage prebacujemo preko Kapele u Glibov dol i Ličku Jasenicu, je tako? A nismo imali prigodu ni napraviti zapovjedno izviđanje, ni upoznavanje postrojbi sa terenom, da bi mogli uspješno provesti tu akciju i preko noći smo prebacili sve snage preko i tada moj prijatelj Mladen uz zapovjed načelnika glavnog stožera meni šalje 2 satnije noć prije specijalne policije postrojbe Grom, koje su znale prostor, koje su imale sve informacije koje budu i samo mi praktički su me vodile, mene i postrojbu kroz taj dio. To da ne pričam na pamet, možete se upaliti sada ovoga vraga na YouTube-u, ko svako priča, ja to nikad nisam govorio, sad ću, mi smo stari to, pa onda upalite onaj snimak od Slavka Cvitkovića, ulazak u Slunj, 1. gardijske brigade i na prvom tenku stoji general Stojković, ali uz njega jedan specijalni policajac iz Plitvica tamo. Da. Evo vam dokaze, ne treba više. I to se nigdje nije znalo dok prije 2-3 godine, evo moj prijatelj Turkaj i ovi dečki iz Ogulina kažu, piše se povijest gore oko Slunja, to nas niko ne spominje. Veli, generale, možete kako pomoći? Rekao, to molim, Turkaj, ajde kod mene, evo ti ja imam doma te zapovjedi, evo ti zapovjed generala Markača, gdje se tigrovima predpočinjavaju 2 satnije specijalne policije i da sa njima dalje ratuješ. To je istina, to je povijesno zapisano. Jer pogotovo to, govori se samo o Kninu, ali ljudi moji 10 godina posle Oluje, niko nije rekao da je išlo se da je Knin, nego da je strateška točka bila i uspjeh Hrvatske vojske, deblokada Bihaća. Gdje je deblokiran? Gdje je bi prazno? Gdje smo odradili mjesecima prije kroz operaciju zima i ljeto u kojima sam također bio. Totalno ih okružili kad su pukle 3 granate, više nije bilo, Martićević 2 dana prije bilo u Beogradu. A ovdje gdje je išla specijalna policija zajedno s tigrima, to je bio spoj 15. Ličkog korpusa, tako, i 33. Banijskoga. I udarili smo praktički Kodonaškoga, udarili smo u spoj, rasjekli smo te postrojbe,
Novaković ekipa je to zbrisala i tu je veliku ulogu imala specijalna jedinica specijalne policije Grom. Dečki, ponosan sam da sam vas poznao. Ponosan sam da sam s vama ratovao. Želim vam svako dobro, neka vas Bog čuva. Hvala generalu Stojkoviću. Evo sad ćemo još jedanput uživati u pjesmi Policijske klape Sveti Mihovil. Ovoga puta izvešće nam himnu specijalne jedinice Grom. Evo dečki, izvolite. Hvala vam lijepa na izvedbi. Ovime smo došli do kraja okupljanja. Sve vas pozivam da nam se pridružite na domjehu na prvom katu našeg muzeja i hvala vam na sudjelovanju. Bravo. Samostalnu Hrvatsku smo smili, za slobodu ginu spremni bili. Ranjena nas domovina zvala, majka joj je svoje sinove dala. Znali smo da Hrvatska nas treba, stali smo njene prijatelja. Slavonija, Karlovac i Lika, slobodni su, to je naša dika. Prvi u domovinskom ratu, prvi u miru uvijek skupa. Za domovinu život svoj će dati, život dati hrvatski specijalci MUP-a. Prvi u domovinskom ratu, prvi u miru uvijek skupa. Za domovinu život svoj će dati, život dati hrvatski specijalci MUP-a. Velebit nam dom u ratu bio, Dalmaciju od dušmana krio. Dubrovniku ko sinovi bili, mi smo Cavtat prvi oslobodili. Ranjavani i živote dali, za Hrvatsku nikad nismo stali. Zbog voljenih rad manje voli, tako se domovina voli. Prvi u domovinskom ratu, prvi u miru uvijek skupa. Za domovinu život svoj će dati, život dati hrvatski specijalci MUP-a. Prvi u domovinskom ratu, prvi u miru uvijek skupa. Za domovinu život svoj će dati, život dati hrvatski specijalci MUP-a. Za domovinu život svoj će dati, život dati hrvatski specijalci MUP-a. Hvala vam lijepa na izvedbi. Ovime smo došli do kraja okupljanja. Sve vas pozivam da nam se pridružite na domjehu na prvom katu našeg muzeja i hvala vam na sudjelovanju. Bravo.